Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Protekle jeseni nastavljeni su radovi na izgradnji postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda u Osijeku, koji su stali zbog insolventnosti bivšeg izvođača i neizvršenja ugovornih obveza. Posao koji je započet još 2014. godine ugovoren je s novim izvođačem, zagrebačkom tvrtkom Ingrad, a radovi bi trebali biti završeni u sljedeće 2 godine. Čak 4 velike građevinske dizalice u punom su pogonu na nemetinskom gradilištu, radi se i unatoč nižim zimskim temperaturama. Planiranom dinamikom nastavljaju se radovi na izgradnji pročišćivača otpadnih voda grada Osijeka u Nemetinu. Najveća je to i najznačajnija komponenta velikog 72,5 milijuna eura vrijednog vodno-komunalnog projekta Osijek, kojemu je cilj poboljšanje vodoopskrbe i odvodnje na području grada Osijeka i okolnih mjesta. Projekt je najvećim dijelom financiran iz EU fondova. Radove na izgradnji postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda obišli su predstavnici lokalne i državne vlasti. Jedan od najvećih projekata na području grada Osijeka, vrijednost projekta 228 milijuna kuna. Kao što vidimo ovdje, ja bih rekao, će niknuti pravi jedan mali grad, s obzirom da će biti izgrađeno 28 samostalnih objekata. Cilj će biti zadovoljen, a to je uređaj za pročišćavanje otpadnih voda. Govorimo o osjetljivom području Dunavskog sliva, čime ćemo štititi našu Dravu. Kada govorimo često o financiranju iz fondova Europske unije, a bližimo se pred kraj ove važne perspektive za Republiku Hrvatsku 2014. razdoblje 2020. Uvijek se pitamo što to konkretno znači i gdje su svi ti projekti i gdje su sva ta sredstva. Evo upravo ovakva gradilišta su primjer kako i na koji način se ta sredstva mogu upotrijebiti za dobrobit i samih građana, ali i za unapređenje i kvalitetu onoga što javni sektor treba, a to je isporučiti svoje usluge. Biće to, kako je rečeno, najmodernije postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda u Hrvatskoj, a svojim će kapacitetom pokriti potrebe grada Osijeka i njegove okolice na duže vrijeme. Korist od ovog projekta će imati, dakle, gotovo 135 tisuća stanovnika grada Osijeka i Osječkog prstena, dakle, konkretno Čepina, Antunovca, Bijelog brda, Bilja i Darde. Tako da, evo, svakako veliki, ogroman projekt, a sve u korist stanovnika i grada Osijeka i stanovnika Osječko-baranjske županije. Cijelo gradilište proteže se na čak 16,5 hektara i najveće je u ovome trenutku na području istočne Hrvatske. Nositelj projekta je Osječki vodovod. Ono što je isto jako bitno ovdje napomenuti je i ta struktura financiranja ovoga projekta, gdje 73% sredstava dolazi iz EU fondova, 10% je sredstava iz nacionalnog proračuna Republike Hrvatske, 10% Hrvatske vode i 7% jedinice lokalne samouprave. Ovdje to želim naglasiti jer bez ovih ljudi iza mene koji su to pomogli, teško da bi ovakav jedan projekat mogao ovdje zaživjeti. Puštanje u pogon postrojenja očekuje se početkom veljače 2024. godine. Prema najnovijim epidemiološkim podacima, Osječko-baranjska županija ima 33 nova slučaja zaraze koronavirusom od 176 testiranih uzoraka. Nažalost, u zadnja 24 sata umrlo je 5 osoba iz Osijeka, Čepina, Črnkovaca, Donjeg Miholjca i Marijanaca u dobi od 65 do 90 godina. Hospitalizirano je 118 pacijenata, od kojih je 13 u respiracijskom centru. A sada vijesti iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, koje kažu kako je nastavljen rast nezaposlenosti na Osječko-baranjskom području. Krajem siječnja bez posla je bilo 15.845 osoba, odnosno 560 više nego u prosincu. No u usporedbi s prvim mjesecom 2021. godine nezaposlenih je ipak 14% manje. Rast nezaposlenosti u siječnju je zabilježen u svim ispostavama Hrvatskog zavoda za zapošljavanje u Osječko-baranjskoj županiji. Najviše u Belom Manastiru za 212, Osijeku za 184 osobe. U evidenciju nezaposlenih prijavila se 1581 nova osoba, a gotovo 77% novoprijavljenih je došlo izravno iz radnog odnosa. I dalje je visok udio nezaposlenih žena 60,4 prema 39,6% nezaposlenih muškaraca. Gledano prema dobi, bez
bez posla je najviše starijih od 50 godina. Povećan je broj korisnika novčane naknade, 40 ih je više u odnosu na prethodni mjesec, a veća je i potražnja za radnicima. Tijekom prvog mjeseca poslodavci su prijavili 403 radna mjesta više nego u prosincu. Valentinovo ili Dan zaljubljenih spomendan je na Svetog Valentina koji se obilježava 14. veljače. Za ljubav se kaže da pokreće svijet, a mi smo provjerili kako Osječani dišu po pitanju ljubavi i obilježavanja Valentinova. Valentinovo se u Hrvata pojavljuje u relativno novije vrijeme. Neki ga vole, drugi ne mogu smisliti, ali 14. veljače svima je dobro poznat datum, pogotovo onima koji su zaljubljeni. Za mene je ljubav širenje svega što je pozitivno i u onom smislu općenito ljubav, znači ljubav i prema ženama i prema životinjama i prema cvijeću i prema svemu što zaslužuje našu pažnju. Što za vas, evo, prije svega znači Valentinovo? A joj, meni ne znači baš puno, mogu vam reći. Ne znam. A što se tiče ovako, evo, ljubavi, što smatrate o tom, imate li sad neku djevojku? Pa trenutačno nemam, tako da ne znam, premlad sam za ljubav trenutačno. Imam drugih obaveza. Provoditi vrijeme sa voljenom osobom i mir, ljubav, sreća, eto. Što vi evo tražite u vašem partneru? Pa povjerenje i razumijevanje i ljubav. U današnje doba čini se kako je nikad više razvoda, kao i prevara, barem onih koje se zbog tehnološkog napretka lako mogu otkriti. Stari Osječani također su to primijetili. Mislim da nema više toliko poštovanja i poštovanja tradicije. Mi ipak stariji smo nekako tolerantniji i tako, a ovi mladi sve virtualno rješavaju, pa tako i te veze i prijateljstva i to obrišu sa fejsa, pa mi se ne postoji. Uglavnom mislim da smo mi postojaniji u ljubavi. Prije to bilo sve malo opuštenije, lakše. I novac je više vrijedio, bilo novaca i moglo se častiti. Sad je to već, sad je 100 kuna, 200, ništa. Klasični dar za Valentinovo su ruže ili neko drugo cvijeće. U centru grada danas je bilo moguće cvijeće kupiti na nekoliko lokacija. S jednim od prodavača razgovarali smo. Kaže, tradicija i dalje tu. Malo su skuplje stvari, teže život i sve, ali ide tradicija, se ne odustaje se od dobrog manira, kupiti djevojci, mami, sestri, ide polako. A ko više kupuje, mlađi ili stariji? Pa da šta, bitno da mlađi drže tradiciju, održat će se, iće to dalje vremenom. Ali stari su još uvijek stari, bečka škola. Naravno, nitko neće loše proći ako svoje odabranici kupi nekakav nakit, ali nekad je dovoljna jednostavnost. Pa neka sitnica, znak pažnje. Evo moj Valentin. Inače, generalno, evo, gledači, je li danas među mladima ljubav nekako po strani ili? Pa mislim da je. Ne čini mi se baš više onako da je vibra neka, da su zaljubljeni, drže se za ruke i tako, kao što je bilo prije. Je li imate neki vašu ideju zašto to nekako? Pa mislim općenito da su se ljudi udaljali jedni od drugih. Dodajemo samo za kraj kako je Valentinovo čak zabranjeno u nekim državama, poput Saudijske Arabije, Irana i Indije. A povodom Dana zaljubljenih u jednom vukovarskom restoranu danas je 7 parova slavilo preko 350 godina ljubavi. Grad Vukovar već tradicionalno organizira Valentinovsko druženje za parove koji slave 50 i više godina braka. Najiskusniji vukovarski bračni parovi Valentinovo su proslavili uz romantičan ručak, a mlađim generacijama odali su tajnu duge ljubavi. Formula je vrlo jednostavna, samo morate reći razumijem i izvršiti ono njeno naređenje, odnosno njenu molbu. Nikad nemojte protiviti se. Sve što je rekao je istina, ali ja bih još dodala, ako nema ljubavi, razumijevanja, oproštanja, poštivanja, od toga nema ništa. Tajna, kako bi, pa samo kažete da, da i nema svađe i on više da, tako je, i vi ćete ja, tako je i sačuvate. Ili se okrenete pa izađete, pa kad dobre volje se vratite. Do sada nam je rečeno da je tajna dugog braka reći da, draga. Je li to istina? Ne.
tajna dugogodišnjih braka je da jedan bračni drug bude što manje kod kuće. A kad je kod kuće, onda treba da pošteno sve odradi. Eto, to je tajna. Znači, ja to, kad nisi kući, nemaš šanse da se svađaš i živiš u ljubavi. Dakle, kvaliteta nad kvantitetom. Eto, to je to. To je moj recept. Evo, mi imamo 60 godina braka. Ili gledam ovako. Neki kao da imamo toliko godina, ja ne znam. Ako ćemo se hvaliti. Valentinovo danas obilježavaju i vukovarski supružnici s najviše godina braka, Marija i Ivan Bertok, koji ove godine slave 68 godina bračne ljubavi. Upoznali su se na dočeku nove 1951. godine. Radio na dizalici u Vukovaru, prva dizalica, i sad ja putujem sa vlakom, da, a oni kaže, ja vidi što je dobar, onaj u crvenoj majici gore što radi, a mislim, sami gledaj, to on je moja, vidi, pari doći. Kak smo počeli taj doček nove godine, nikad se više nismo rastali, 51. godine. Ovi bračni rekorderi ističu da je za toliko zajedničkih godina neophodno uzajamno razumijevanje. Inače, grad Vukovar već 11. godinu za redom obilježava Valentinovo za bračne parove koji slave 50 i više godina braka. Ove godine mi je drago, posebno evo za stolom i razgovarali ste upravo i sa Ivanom i Marijom Bartok, dakle najstariji par sa 68 godina bračnog staža. Jedna doista velika brojka nad kojom se poglavito mi mlađi, a osobito oni najmlađi, koji tek ulaze u bračne vode, trebamo zamisliti i vidjeti na koji način pokušati to dostići. Od koga više i bolje naučiti nego upravo od ljudi koji su svojim životnim putem pokazali da znaju i imaju rješenje za ovakve situacije. Na javni poziv grada Vukovara, koji ih je darivao romantičnim objedom za dvoje, ove godine su se javila čak 42 para koji zajedno broje preko 2000 zajedničkih godina ljubavi i razumijevanja. Osječki policajci još su jednom zaplesali. Jedinstvenom kampanjom Milijarda ustaje povodom Svjetskog dana borbe protiv nasilja nad ženama, s plesačima studija Shine jasno su poručili stop nasilju i toleranciji istog. Skupa s plesačima u znak borbe protiv nasilja, policajci su ponovno pokazali plesno umijeće. Koreografiju su uvježbali s pomoć članica studija Shine. Čast je i privilegija što možemo ovo organizirati svake godine, što se uključujemo svake godine, jer stvarno je bitno da se ovome priča i da se zna za ovakve teme, jer svako ovo proživi bar jednom u životu. Milijarda ustaje protiv nasilja nad ženama i djevojčicama 8. godinu zaredom podiže svijest o raširenosti nasilja i važnosti prevencije od najranije dobi. Još uvijek, nažalost, živimo u društvu gdje nije bit žrtva hrabar. Nego je zapravo, kad si žrtva, šutiš i budi tu gdje jesi, a mi zapravo radimo protiv, ne protiv bi ja rekla, nego niti se borimo, nego djecu osvještavamo da nije dobro ni vidjeti nasilje, niti biti dio nasilja. Policijska uprava Osječko-baranjska raznim preventivnim aktivnostima upozorava na nasilje u obitelji. Kada govorimo o preventivnom projektu, nacionalnom preventivnom projektu Živi život bez nasilja, učestalo posjećujemo osnovne škole i srednje škole na području Osječko-baranjske županije, gdje provodimo edukacije i radionice sa djecom svih dobnih skupina. Definitivno kao grad Osijek i cijela gradska uprava podržavamo navedenu akciju, ja i u svoje osobno ime kao žena i majka, jer nasilje nema mjesta nigdje u svijetu, pa tako ni u našem gradu Osijeku. Podupiremo ovakve akcije i na današnji dan borbe protiv nasilja, pogotovo nad ženama. Evo, želimo i na ovakav simboličan način odati pažnju svima onima koji su bili žrtve nasilja, ali da se prevenira i da se to nikada ne ponovi. Nasilje nad ženama u stalnom je porastu u svijetu i Hrvatskoj. U 2020. kazanje dijela nasilja u obitelji u Osječko-baranjskoj županiji bilo je 76, prekršaja 589, a u prošloj godini skok 110 kazanje dijela, a prekršaja 508. I životinje vole Valentinovo. U Osječkom zoološkom vrtu Dan zaljubljenih proslavili su slasnim ručkom. Da ljubav doista ide kroz želudac, potvrdile su nam ove slatke vidre, a potom i merkati. Za ručak poslastica crvi iz domaćeg uzgoja. Danas ćemo za
dan Valentinova, nagraditi naše vidrice sa crvićima u obliku nekakvog enrichmenta. Znači, enrichmenti se rade zbog poboljšanja njihovog života, kako bi im zapravo učinili u zatvornom prostoru što zanimljivije. U Zoološkom smo vrtu, koje su životinje na glasu kao zavodnici, koje manje, malo da nam ispričate? Pa, u principu svaka u svoje vrijeme, ali tako. Znači, vidre se u principu sada i pare, čak i sumnjamo da je ženka skotna da nosi male. A vrijeme ručka je prilika koja se ne propušta jer i najstidljivije životinje izađu pred posjetitelje. Za sve zaljubljene parove Zološki je pripremio i simbolične darove. Marko i Leonardo za Valentinovo u Zološki. Pa da. Pa da, eto, malo smo se odlučili nešto drugačije. Zašto baš u ponedjeljak, zašto baš na Valentinovo samo? Pa eto, malo slobodan dan pa da iskoristimo. Na svježem zraku i u zelenilu sa zaljubljenim životinjama iz cijelog svijeta. Nogometaši Osijeka ostvarili su važnu pobjedu u derbiju 23. kola prve HNL. U sjajnoj atmosferi u gradskom vrtu svladali su Rijeku s 1:0 i tako zadržali drugo mjesto na ljestvici. Osijek Ale i šampioni. Slavilo se poslije utakmice i na tribinama s kohortom, ali i u svlačionici bijelo-plavih, te je navijanje poveo trener Nenad Bjelica. Pokazao je on, ali i svi igrači, koliko im je bila važna ova utakmica i pobjeda, pa su je na takav način i proslavili. Osijek je bio bolja momčad tijekom cijele utakmice, pa i oštećen za ranije vodstvo, no nagrada je došla u najbolji trenutak i 4 minute prije kraja regularnog dijela Riječani su autogolom Čestića sami sebi presudili i Osijeku donijeli važna 3 boda. Spretno smo pobijedili, spretnim golom smo pobijedili, ako smo ga zasluživali prije, bih rekao, i mislim da smo jednostavno nagrađeni za sav trud koji smo uložili u ovih 90 minuta. Prvo poluvrijeme smo bili znatno bolji od Rijeke, iako je Rijeka imala jednu jako dobru šansu. Drugo poluvrijeme je izjednačeno, ali mislim na kraju zaslužena pobjeda naša. Zasluženo, sreću treba isprovocirati, mi smo danas isprovocirali svi zajedno, kako mi na terenu, od nas igrača, stožera pa i navijača. Hvala im svima na podršci, odlična atmosfera, kažem, treba isprovocirati sreću. Mi smo apsolutno isprovocirali jednim fantastičnim radom na terenu i zasluženo smo slavili. Osijek je bio onaj pravi, stari Osijek od prošle jeseni, ali i Osijek spreman do kraja se boriti za najviši plasman. Prvenstvo je još dugo, ima još 13 kola, a ostali konkurenti tek trebaju međusobno igrati. Ta 3 boda u odnosu na druge, a praktički 4 boda u odnosu na Rijeku, jer sad smo u međusobnom skoru bolji od njih i ako budemo izjednačeni na kraju ćemo biti ispred njih. To je vrlo važno, još jedan derbi manje. Sve ove druge ekipe imaju, neke ekipe još imaju po 2 derbija, dva derbija više od nas, tako da i uvijek i ovim derbijima mislim da smo između 4 ekipe najbolje trenutno na tablici, to pokazuje da ekipa može. Sad treba se dobro pripremiti za Istru, maksimalno kvalitetno i revanširati im se za poraz od prošle godine. Kvalitetna je liga i bodovi su bitni, ali mi idemo utakmicu po utakmicu, kako smo rekli. Ovo smo, hvala Bogu, na najbolji mogući način 3 boda i okrećemo se sad Istri i idemo se odmoriti i spremiti za Istru. Osijek je i dalje posve u igri, Hajduk i Dinamo su privilegirani, a vidjeli smo to i po načinu suđenja u posljednjim kolima, no Osijek se ne da i uz ovakvo navijanje i podršku s tribina te zalaganje igrača na terenu neće biti predaje do posljednjeg 36. kola. Novi radni tjedan nam je donio promjenjivo vrijeme. Što nas očekuje u nastavku, doznajte u prognozi Kristijana Božarova. Sutra će na području Slavonije biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja, a kasno poslije podne i navečer će uz više oblaka mjestimično biti i kiše. Vjetar slab do umjeren južnih smjerova. Jutarnja temperatura između 1 i 5, a najviša dnevna između 12 i 15 stupnjeva. U Osijeku i okolici sutra će biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja, a navečer uz više oblaka bit će i povremene kiše. Vjetar slab do umjeren južnih smjerova.
jutarnja temperatura između 1 i 4, a najviša dnevna između 13 i 15 Celzijevih stupnjeva. Nadprosječno toplo vrijeme se nastavlja i u srijedu, tako da će većinom biti djelomično sunčano i uglavnom suho. Puhat će slab do umjeren sjeverozapadni i zapadni vjetar, koji će poslije podne skrenuti na jugozapadni. Jutarnja temperatura između 2 i 6, a najviša dnevna između 10 i 13 stupnjeva. U četvrtak i dalje promjenjiv proljetni tip vremena, tako da će biti oblačnih i djelomično sunčanih razdoblja, ponegdje uz mogućnost za malo slabe kiše. Vjetar slab do umjeren, jugozapadni i zapadni. I dalje će biti iznadprosječno toplo sa jutarnjom temperaturom između 2 i 6, a najviša dnevna između 11 i 14 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. Ostanite uz program Slavonske televizije i u nastavku među ostalim pogledajte našu sportsku emisiju Pun pogodak. Jedan od gostiju je igrač NK Osijeka Kristijan Fučak. Hvala na pozornosti i doviđenja.